Zdravo svima i dobrodošli na naš YouTube kanal. Danas ću sa vama podijeliti neke jako važne korake koji se tiču kupovine nekretnine baš ovdje u Turskoj. Prije nego krenemo, izdvojila bih neke od uobičajenih pitanja i briga koje strani državljani imaju prilikom kupovine nekretnine u Turskoj, a koji će mu se možda činiti drugačije nakon ovog videa. Strah od prevare. Naravno da niko ne želi da bude žrtva prevare, te da izgubi svoj novac, dragocjeno vrijeme, ali i svoje živce. Razlike u važećim zakonima i pravnom sistemu, a koje se odnose na industriju nekretnina. Jezična barijera koja, nažalost, postoji i koja može otežati kupovinu u stranoj zemlji. Osjećaj nedostatka kontrole nad cijelim procesom koji nastaje jer niste toliko dobro upoznati sa zemljom u kojoj kupujete. Budući da su ova pitanja u manjoj ili većoj mjeri uvijek prisutna kod klijenata koji žele kupiti nekretninu u inostranstvu, to jeste u Turskoj, ja se iskreno nadam da će vam ovaj video pomoći da bar uklonimo neki od briga. Kupovina nekretnine iz snova ovdje u Turskoj je zaista jedno vrijedno iskustvo i može se obaviti sa lakoćom na zabavan način i bez puno problema. Korak 1. Obavite svoje istraživanje. Tursko tržište nekretnina raste iz dana u dan, što znači da ćete u Turskoj naći na hiljade nekretnina za prodaju i na stotine agenata koji vam u tome mogu pomoći. Svaki agent će vam dati različite informacije i savjete na osnovu svog iskustva i znanja. Stoga je preporučljivo da sami utvrdite koja regija u Turskoj će odgovarati vama, vašim potrebama, vašem budžetu i vašem načinu života. Definitivno ne možete očekivati da imate cjelokupnu sliku nekretnina u Turskoj, zbog toga što je Turska ogromna zemlja. Međutim, ako imate viziju onoga što vi želite, to će vam mnogo olakšati potragu. Korak 2. Pronađite svog agenta i izgradite odnos sa njim. Kada tražite nekretninu u Turskoj, vrlo važno je uporediti različite agente. Stoga otiđite na njihove web stranice, istražite njihove reference, saznajte koja su to njihova iskustva. Razlog zašto je ovaj korak jako važan jeste taj što kvalitetan agent za nekretnine nema jednu određenu nekretninu na umu koju želi vama da proda. Umjesto toga, on će saslušati sve vaše zahtjeve i pronaći nešto što odgovara svim vašim uvjetima i zahtjevima, vašem budžetu, vašem načinu života, onome što vi želite. To je ono što radi dobri agenti za nekretnine. Stoga je jako važno da sa svojim agentom izgradite odnos pun povjerenja, a to će agenta motivisati da se potrudi da da sve najbolje od sebe kako bi upravo vama pronašao nekretninu iz snova. A nije neobično i da ove veze ili čak i prijateljstva potraju i nakon što obavite svoju kupovnu nekretnine u Turskoj. Korak 3. Posjetite Tursku i sami pogledajte svoju nekretninu prije kupovine. Prije svega pravite ogromnu investiciju. Ne kupujete samo nekretninu, vi kupujete i stil života, i lokaciju iz snova, i mjesto na kojem ćete i vi i vaša porodica da uživate i da se osjećate kao kod kuće. Ne košta vas ništa da dođete i da iskusite šta je ono što možete očekivati prije kupovine same nekretnine. Savjetujemo dođite u Tursku, posjetite što više nekretnina na različitim lokacijama u različitim naseljima. Obiđite okolna mjesta, vidite gdje su restorani, lokali, marketi, gdje ćete inače uživati kada se odlučite na kupovnu nekretnine. A kada se budete osjećali dobro i osjetite dobru energiju, tada možete i obaviti kupovnu nekretnine. Korak 4. Pregovarajte o cijeni i o uslovima kupovine. Bilo da kupujete dom za sebe i svoju porodicu ili kupujete nekretninu kao investiciju, uvijek je bitno da pregovarate o uslovima kupovine kao i naravno o cijeni. Dobar agent vam može pomoći da dobijete značajne popuste od investitora i od privatnih prodavača, što će učiniti sav ovaj proces vama i lakšim. Također imajte na umu da postoje i dodatni troškovi kupovine nekretnine koji prate ovaj proces, ali ne treba da brinete, to nisu neki veliki iznosi i znatno su manji od onih kada kupujete nekretninu negdje drugo u Europi kao što je Francuska, Italija, Portugal i tako dalje. 5. korak. Imenujte svog ovlaštenog agenta putem punomoći kako bi završio kupovinu umjesto vas. Najlakši način za kupovnu nekretninu u Turskoj je davanje punomoći svom agentu ili advokatu ovdje u Turskoj. Razlog je taj što dosta dokumentacije koju treba završiti oko kupovne nekretnine upravo na turskom jeziku i zna nekada biti komplikovan za strane državljane. Ovo znatno pomaže da kupovina prođe lako, neometano i bez rizika.
Ukoliko se odlučite da opunomoćite advokata u Turskoj, mali savjet, provjerite da li je on član lokalne advokatske komore, ali u svakom slučaju naš savjet je da prepustite to vašem agentu sa kojim ste već izgradili neki povjerljiv odnos i u suštini osobi koju već vjerujete. 6. korak, izvršite konačnu provjeru imovine. Nakon potpisivanja ugovora i obavljene kupovine, vaš agent ili advokat će izvršiti sve potrebne provjere vaše imovine. To uključuje provjeru vlasništva i općinsku provjeru kako bi se utvrdilo da je sve regularno i da je nekretnina upisana na vaše ime. 7. korak, preuzimanje vlasničkog lista. Posljednji korak je registracija vašeg vlasničkog lista koji se na turskom zove i tapu. Tapu je jako važan dokument koji označava vlasništvo nad imovinom. On sadrži podatke o nekretnini i podatke o vlasniku, što ste u ovom slučaju vi. Nakon što je sva dokumentacija završena i obje strane ispune svoje ugovorne obaveze, vaš novi dom će biti registrovan na vaše ime i vi preuzimate tapu. Dakle, to je korak po korak, ukratko objašnjen način kupovine nekretnina u Turskoj. Nadam se da će vam ovaj video pomoći ako imate želju da kupite nekretninu u Turskoj, ali iz nekih razloga imate strahove, brige i tako dalje. Pretplatite se na naš YouTube kanal kako biste dobili još zanimljivih savjeta o tržištu u Turskoj. Također, pozivam vas da posjetite našu stranicu capitalestate.com, a na stranici Kontakt možete ispuniti formular i na taj način nam se javiti ako imate bilo kakvih dodatnih pitanja. Nadam se da ste uživali i vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav!